Gospodine Penava, kako komentirate premijer iduće petak ide u Srbiju na poziv Hrvatskog nacionalnog vijeća, ali će se susret i s premijerkom srbijanskom, ostaje otvoreno hoće li se sastati s Vučićem, kako gledate na taj poziv? Pa tu imamo dvije razine, gledajte, otvoriti Hrvatsku kuću je nešto pohvalno, hvala Bogu da ide tim povodom tamo. Međutim, što reći o čovjeku kojeg, evo rekao sam, smeta za dom spremni, smeta ga HOS, a ide na noge predsjednik, odnosno premijerki, koja je rehabilitirala četnički pokret. I sve vojvode koji su osuđeni, pa neki od njih i pogubljeni nakon Drugog svjetskog rata, znači oni su ih rehabilitirali. To više nisu zločinci u toj državi. Znači oni su njima legitimni. Gdje, jer to predsjednik i premijer Republike Hrvatske što reći na tu temu? Dobro, po vama ne bi trebalo uopće ići tamo? Jasno, sa ovolikim stvarima i nerješenim situacijama koje imamo, on doista sa ovim svojim stavovima ne bi trebao tamo ići, međutim i vi i ja znamo da on ima nalog otići tamo, da to, da on kad odlazi tamo ne provodi hrvatsku politiku, nego prati politiku Brisela. Na kraju ja ću vam reći jednu činjenicu koja je mene, ali vjerujte, tek će doći do izražaja koliko je unazadila i srozala hrvatsku političku scenu. Sjetite se samo scena od prije mjesec dana, kad nas je taj isti čovjek ovdje u Hrvatskom saboru, u Hrvatskoj državi podijelio na rusofile zbog odluke da ne glasamo za obuku ukrajinskih vojnika. On koji se zove Andrej, iz aspekta ruskih imena, tada je 15 dana nakon što je podijelio kompletnu naciju, dakle na dva pola, na mi ili oni, otišao je u Brisel i sastao se sa Vučićem. Jedini čovjek koji, dakle, podržava iskreno Putina u Europi. I danas ponovno odlazi njemu. I sad se mi pitamo, kao zaboravili smo tu priču, znači ti danas, Plenković, odlaziš ponovno u tu državu, k tom čovjeku. Gdje ti je karakter? Gdje ti je? Stvarno misliš da Hrvati imaju pamćenje jedne ribice i da smo u 3 sekunde zaboravili što si govorio? Sad ti ne smeta Rusija i Putin. Ili, ajmo drugačije, iskreno, otvoreno, po čijem nalogu ideš tamo? I za čiji interes? Za hrvatski interes ne ideš. Poštivao bi da dođeš sa programom i projektom obnove rekonstrukcije logora koji su bili u Srbiji, sa priznavanjem ratne odštete, naknade logorašima, međutim i vi i ja znamo da to ne ide iz tog razloga, da se on neće vratiti sa tim projektima nazad, nego da ide po nalogu nekoga iz Brisela. Nažalost, za nas u Hrvatskoj sve manje izgleda sa takvim liderom pod navodnicima.